U zadnje vrijeme svjedoci smo sve češćih napada pasa na ulicama, ali i u manjim sredinama. Upravo zato sam popisao sve mjere koje morate napraviti ako vas pas napadne, kako biste zaštitili sebe i druge od ozljeda te fatalnih posljedica. Koje su to mjere? Prije nego krenemo s listom, pozivam te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja životinja te da pozoveš svoje prijatelje na društvenim mrežama da učine isto. A sada slijedi pregled top 10 stvari koje morate napraviti ako vas pas napadne. 10. Ostanite mirni. Kao odgovor na izuzetan događaj oko nas, naše tijelo nudi nam strah i adrenalin. Ipak, kod napada psa, važno je zadržati smirenost te kontrolirati svoje disanje i pokrete. 9. Bez paničnih pokreta. Panika izaziva kod nas nekontrolirane pokrete koji mogu i najčešće dodatno pogoršavaju situaciju. Tako izbjegnite panične naglašene pokrete koji najčešće samo dodatno uznemiruju životinju, to jest psa, i tada napada samo još jače. 8. Bez naglih bježanja. Psi i druge životinje najčešće napadaju one koji se žele naglo odmaknuti. Dakle, nagli okret i trčanje samo potiču psa na brzi napad. Umjesto toga čvrsto stanite i s leđima krenite prema unatrag. 7. Ne gledati psa u oči. Kao što sam naglasio u mnogim prethodnim videima, intenzivan pogled u oči je u psećem svijetu nepristojnost, izazov i prijetnja. Umjesto toga gledajte psa, ali izbjegnite direktan pogled. 6. Štit je dobrodošao. Naravno da po ulici nećete nositi štit, ali ako imate kišobran, jaknu, torbu ili slično, stavite to kao štit između sebe i psa. Na 5. mjestu liste postupaka koje trebate napraviti ako vas pas napadne, nalazi se izbjegavanje glasnih zvukova. Glasan zvuk vikanja ili vrištanja samo će dodatno uznemiriti psa i vjerojatnost još jačeg napada se samo povećava. 4. Potražite pomoć. Ako je situacija opasna i psa ne možete kontrolirati, pozovite pomoć utočišta za životinje ili policiju. Obje opcije su dobre jer će oni znati koga pozvati i kako postupiti. Na 3. mjestu liste postupaka koje trebate napraviti ako vas pas napadne, nalazi se pokušaj povlačenja. Ako je pas vezan ili vidite nešto gdje će psu biti ograničen prilaz, krenite prema tome, ali zapamtite, s leđima. Tako ćete se maknuti iz pseće zone gdje se on osjeća sigurno i gdje napada. Jeste li ste postupaka koje trebate napraviti ako vas pas napadne, nalazi se pokušaj davanja psu zapovjedi. Ako pas nije lutalica i ima ili je imao vlasnika, vrlo vjerojatno će znati barem neku naredbu. Glasno i jasno recite psu koji napada najosnovnije naredbe, poput stani ili sjedni. Naime, tako biste ga mogli umiriti. I najvažniji postupak što trebate napraviti prije nego se napad dogodi je da ne ignorirate znakove skorog napada psa. Prije napada psi obično daju neverbalnim znakovima jasan signal da će napasti. Važno je poznavati te signale i nikako ih ne ignorirati. Izradio sam video sa svim znakovima, a ovo su samo neki znakovi da će pas napasti. Podignute dlake, pokazivanje zuba, trzaj prema naprijed, podignuti rep i direktan kontakt očima. Važno je napomenuti da ako je pas nekoga ugrizao, odmah zatražite liječničku pomoć za sebe ili drugoga. Pseći ugrizi mogu biti ozbiljni i imati trajne posljedice. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 stvari koje psi obožavaju, mrze, znakova da vas psi vole, znakova govora pasa i još mnogo više. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!